grada Pule i građana ove zemlje koji žele jednu pravednu državu i vladavinu prava. Upravo jučer, na primjeru uhićenja šestero naših građana, aktivista, ova pravna država izgleda da se ruši. Razlog kojim su ih priveli, nakon što su kao i svakoga dana protestirali, znači čuvali gradilište Valkane, od danjih radova dok se ne završi spor između grada Pule i Republike Hrvatske, dakle priveli su ih povodom jedne žice koja je odvezana na ogradi i zadržali ih u pritvoru čitavu noć. Znači 24-satni je pritvor, što smatramo jako, jako neprimjerenim i zastrašivanjem, vrlo očitim zastrašivanjem građana, pokušavanjem da razbiju bilo kakav aktivistički otpor krupnom kapitalu koji se ovdje u Puli nemilice nam kosi zapravo našu obalu i diljem cijele naše Istre. I zgroženi smo, apsolutno, i u nevjerici da su na taj način postupili, da je izdan takav neki nalog i da sad postoji mogućnost da ih se privede tu na državno odvjetništvo radi jedne štete na jedne žice za koju zapravo ne znamo da li imaju nekakve dokaze. Radimo kao odvjetnički tim gospođe Lidije Udovički, koji smo obavješteni da je gospođa Udovički zatvorena, da je oduzeta sloboda zajedno sa 5 aktivista. Naravno da smo u nevjerici došli u Pulu vidjeti što se događa. Ostali smo noćas do 1 ujutro na ispitivanju sa našim aktivistima i sa gospođom Udovički. Ne vjerujemo evo još uvijek da se događa i pravno i ljudski i sa više aspekata, znači sa aspekata udruga civilnog društva i sa aspekata čiste ljudskosti, da se događa da se iz ikakve pravne osnove ljudi zadržavaju, im se oduzima sloboda. Ja vam mogu govoriti s aspekta povrede ustavnih konvencijskih prava koje su ovdje zgroženo ugrožene ljudima, tako da još uvijek smo pod dojmom razgovora i ispitivanja, nema apsolutno s našeg stajališta nikakve osnove, radi se o sporovima koji su sa civilnog prava prenesene nažalost u borbu preko institucija. Svi znate što se događa, postoji spor vlasnički na tom zemljištu između Republike Hrvatske i grada Pule. Pokrenuti su mnogi sudski postupci civilnog prava, pokrenuta je privremena mjera, dakle nije bilo nikakvog razloga da se policija uključuje bez ikakve osnove, nažalost iz jedinog poriva da se aktiviste maknu sa zemljišta sa svojom represijom. Dakle, nadamo se da će ovo skandalozno ponašanje se zaustaviti i evo kolega će vam još par rečenica iz područja kaznenog prava. Što je kolegica rekla jučer i kao što sam vjerojatno upoznati, šestero aktivista jučer je uhićeno u jutarnjim satima. Zadržani su cijeli dan jučer u policijskoj postaji, te su u kasnim večernjim satima ispitani u spolstvu osumnjičenika. Svi osumnjičeni su iznosili obranu, te će očekujem sada predaju njihovu pritvorsku nadzorniku, nakon čega ih čekamo daljnju odluku. Došli tamo oduzeti svi telefoni i obićeni su. A došli su kao dati izjavu, jeli? I oni su se uredno odazvali, znači oni su da, sa terena otišli tamo. Vidimo čekati da nas pozovu, bit ćemo kontakte vjeti. Okay. 99,9% ih moraju pustiti, ali mi smo imeli sad zadržati. Da, okej. Što vi mislite da ih neće prijestiti? Nisu smjeli zadržati, realno ne mogu nikad prolaziti. Nije neka logika, ako su već zadržali, da ih nije to logika. Oženi, naravno, zbog onoga što se jučer dogodilo i aktivistima inicijative građana za Valkane, dakle grupe Walter, i ono što možda neki ne znaju, među njima su dvoje ljudi iz Radničke fronte. Ja bih htjela napomenuti da nas nekoliko koliko smo se bili uključili u ove akcije u podržavanju inicijative građana,
od samog početka smo u dogovoru sa inicijativom bili na stavu da ne ističemo i ne miješamo Radničku frontu u to, poštujući njihovu želju da se ne vezuje ni za jednu političku stranku. Međutim, nakon ovog jučerašnjeg događaja ne možemo odšutjeti činjenicu da je u ovoj grupi od šestero i dvoje naših dugogodišnjih, vrlo aktivnih i zaslužnih članova. Znači, Karin Grgorović i Enis Čaušević. Oni su među svima nama, jer drugi smo imali neke obiteljske i zdravstvene razloge, bili najaktivniji i zapravo, čini mi se, svaki dan u dogovoru sa ostalim članovima, bili su na Valkanama i jučer su također stajali pred onim famoznim bagerom.